U Bosni i Hercegovini je u posljednja 24 sata prijavljeno najmanje 5 smrtnih slučajeva povezanih sa COVID-19. Povećava se i broj oboljelih. Detalje o epidemiološkoj situaciji donosi Daniel Lepir. U posljednja 24 časa potvrđeno je 5 smrtnih slučajeva koja se povezuju sa COVID-19. Dakle, riječ je o jednoj ženskoj osobi i 4 muške osobe. Dakle, ovo su podaci koje se odnose za Federaciju Bosne i Hercegovine. Dakle, riječ je o 2 osobe iz Tuzle i po jedna osoba iz Sapne, Banovića i Kalesije. Također u posljednja 24 časa u Federaciji Bosne i Hercegovine na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu testirano je 283 uzoraka, od kojih su 73 uzorka pozitivna na COVID-19. Od tog broja 67 osoba je pozitivno u Sarajevu. Kada je u pitanju Republika Srpska, evo do ovog trenutka još uvijek za posljednja 24 časa nisu objavljeni podaci, ali to svakako očekuje. Evo svakog trenutka ili tokom dana svakako da će biti objavljeni. Kada je u pitanju jučerašnji dan za Republiku Srpsku, juče je na 638 uzoraka potvrđeno 112 novozaraženih osoba. Od tog broja 21 osoba je pozitivna prema mjestu prebivališta u Banja Luci. Također zabilježena su i 2 smrtna slučaja, dakle u Ljubinju i Zvorniku. Tokom dana, tačnije u 14 časova, zakazana je i sjednica Republičkog štaba za vanredne situacije. Očekuje se svakako da se produže postojeće mjere, s obzirom da mjere donesene 6. jula ističu danas 20. jula, ali svakako razmatraće se i donošenje odluke nošenja zaštitne maske na otvorenom prostoru. Za ovo javljanje o epidemiološkoj situaciji, za sada toliko. Studio.